U HKD-u na Sušaku svečano su dodijeljene nagrade grada Rijeke najboljim sportašima pojedinačno i ekipno u prošloj godini, te godišnje nagrade zaslužnim sportskim djelatnicima. Leo Brnić iz bočarskog kluba Vargon i Ana Znaur iz kickboksing kluba Sušak proglašeni su najboljim sportašima Rijeke za prošlu godinu. Među velikom konkurencijom sportskih ekipa najzaslužnije su kuglačice kluba Mlaka. Ovo im je prva nagrada grada. To nam znači da vjetar u leđa, da idemo još bolje. Ove godine smo ušli u finale Lige prvaka. Također se borimo za drugo mjesto eventualno u domaćoj ligi i naravno nastup u Europi. Najuspješnija muška ekipa su vaterpolisti Primorja, koji su nakon duže pauze počeli redati trofeje i u vrhu su Jadranske lige. Ova ekipa sigurno može igrati sa svima i mi jednostavno svaki dan idemo sa tom nadom u bazen na trening da možemo biti svakog natjecanja najbolji. Prošla godina je bila jedna prekretnica u svemu tome gdje ta karta, sportska karta Hrvatske se mijenja, gdje jednostavno rezultati dolaze zbog sportske infrastrukture nove. Zasluga je to i mladih koji dolaze, ali i novih trenera. Godišnje nagrade grada za najzaslužnije sportske djelatnike uručene su Mihovilu Dorčiću i Zvonimiru Broziću. I došli smo do kraja. Budite s nama ponovno sutra u 17:10 na 4. Srdačan pozdrav.